razlika to tada i danas u svemu. To je nebo i zemlja. To i običan čovjek koji samo da pogleda video, sažetak neke utakmice iz tog doba i danas već vidi da je to razlika. Mislim, onda je bilo kvalitetnih igrača, stvarno bilo dobrih igrača. Samo nažalost ti igrači su se većinu vremena bavili nekim drugim stvarima nego što su se mogli baviti nogometom. Jer nažalost, ajde ovi mladi dečke koji nisu imali obitelj, pa onda sam o sebi ovisiš, jel imaš ono pa toliko ne dobivaš plaću, pa uvijek te mama, tata, neko te pogura, nešto snađeš, izmučkaš nešto, ako niš drugo zaposli se honoraru kod nekog konobar pa si odradio koju smjenu da bi zaradio nešto. Ali iskreno, oni koji su imali obitelji, to je bila muka, znači to je stvarno bila muka onda igrat nogomet. Čak i ono bila je ono, znaju govoriti ovi stari igrači da u ono vrijeme su govorili kad si završavao karijeru, i ako ti je mirovinsko i zdravstveno bilo na nuli, onda su rekli imao si dobru karijeru. Uspješnu karijeru. Dobra karijera ti je bila. Jer onda su bili isto s tim plaćanjem tih doprinosa i svega. To je, nema igrača, nema igrača koji nije završavao karijeru. Nema igrača koji su završavali karijeru sljedećih 5-6 godina su pokušavali račune podmiriti prema državi što neke dugove. A u stvari, ne znam, igraš 10-15 godina, igraš prvu ligu, profesionalnu ligu. Da. Ti si nekakva zvijezda, nekakvo lice. Mislim, baviš se profesionalnom sportom, ti se odričeš cijeli svoj život nekih stvari da bi mogao igrati nogomet, da bi mogao igrati što voliš i onda... U konačnici da bi radio. Naravno. To ti je posao kad ti pogledaš. Mislim da si stvoriš nešto, jer realno ti ko nogometaš 35 godina, šta ćeš poslije? Ti ako nisi nešto stvorio, moraš nešto raditi. Ok, dosta njih se zadrži u tom nogometu kao trener ili na nekoj drugoj funkciji, ali opet ako ti završiš igrat nogomet i moraš podmiriti tako neke stvari, nije baš jednostavno. Ne, to je razlika. Nisi se toliko ni bavio nogometu koliko si se bavio drugim stvarima, praktički ono preživljavanjem si se bavio.